Йоркширський терьер пас є прямо многим любителям животного найсвяжий и найлепший пас на свету, а випрятує леп изгод и добрую особенность. Как и свака пасмена паса, йоркширський терьер пси имают свои предности и недостатки, а я ću вам их в ovom видео открыть все. Prije nego krenemo s listom najvažnijih karakteristika, zamolio bih te da podijeliš ovaj video na svojim Facebook profilu pomoć tipkice podijeli ispod videa kako bi i tvoji prijatelji i prijateljice vidjeli sve o jorkširskim terijerima. Slijedi pregled top 8 najvažnijih karakteristika jorkširski terijer pasmine pasa. Prva karakteristika, karakter. Karakteristike jorkširskih terijera izvrsne su za sve ljubitelje životinja koji žele malog, uvijek veselog te izuzetno lijepog i slatkog psića. Yorkshireski terijer psi su zaštitnički nastrojeni, traže pažnju, znatiželjni, energični, ljubazni, oprezni i odani. Pogledajmo sada kako se Yorkshireski terijer psi ponašaju prema djeci, strancima i drugim životinjama. Kako se ponašaju prema djeci? Ovi psići su zaigrani, veseli i prijateljski, ali nisu najbolji izbor za svaku djecu. Zašto? Naime, oni su jako mali i mogli bi se lagano ozlijediti. Ipak dobar su izbor za malo stariju djecu koja će biti opreznija s njima. Također savjetujem ranu socijalizaciju kao i kod svake pasmine te da naučite dijete kako da se odnosi prema psu. Naučite dijete da nikada ne prilazi nekom psu kada pas spava, jede te da mu ne pokušava oduzeti hranu. Kako se ponašaju prema strancima? Ovi psi nisu previše prijateljski prema strancima. Izuzetno su sumnjičavi i ponekad će lajati na uljeze u njihovom teritoriju. Ako to smeta vašim susjedima, naučite ga naredbu tišina još u ranoj dobi. Kako se ponašaju prema drugim psima? Ovi psi dobri su prema drugim psima, mačkama i životinjama s kojima su odrasli. Ipak, to ne vrijedi za ostale. Oni su zaštitnički terijeri koji napadaju uljeze. Izuzetno je važno da ga rano socijalizirate s drugim životinjama kako bi se dobro slagali i smanjili mogućnost agresije na minimum. Je li Yorkshireski terijer agresivan pas? S obzirom na sve prethodno navedene činjenice, možemo reći da se agresivnost može ponekad javiti prema drugim psima i životinjama. Jesu li Yorkshireski terijeri vokalni? Ovi psi imaju srednju tendenciju za lajanje. Tako dakle, mogu bi početi lajati na uljeze i nepoznate zvukove. Druga karakteristika, koliko dugo živi Yorkshireski terijer pas? Yorkshireski terijer psi žive 13 do 16 godina i spadaju u dugovječne pasmine pasa. Gledaju li tvoji prijatelji i prijateljice video? Ako ne, podijeli video s njima, neka nam se pridruže i također ako ti se video sviđa, pozvam te da se pretplatiš na kanal i postaneš novi ljubitelj ili ljubiteljice životinja. Treća karakteristika, kako dresirati jorkširskog terijera. Dresura jorkširskih terijera nije niti lagana niti teška ako znate kako pristupiti psu. Naime, ovi psi su pametni, emocionalno povezani te žele pažnju i aktivnost. Uspješna dresura jorkširskih terijera zahtjeva poznavanje tehnika dresure pasa, početak od rane dobi, upornost i dosljednost, poslastice i pohvale, te postupnost. Dakle, ništa posebno, započnite s dresurom od rane dobi, budite dosljedni, koristite tehniku pozitivnog poticanja, te nikako nemojte pribjegavati oštrim metodama dresure. Preporučujem da pogledate video top 10 znakova govora pasa kako biste mogli otkriti posebne neverbalne znakove koje vam vaš kućni ljubimac konstantno daje i adekvatno reagirati na njih. Četvrta karakteristika, briga. Ovi psi su izuzetno energični i zaigrani. Oni obožavaju ići u šetnje i dvije kraće šetnje zadovoljit će njihove dnevne potrebe za fizičkom aktivnosti. Također, potrebno ih je češljati svaki dan i okupati jednom tjedno. Kako bi se spriječila iritacija oka, njihovi vlasnici često zavežu prednji dio dlake na glavi ili ju skrate. Peta karakteristika, težina. Yorkshireski terijer psi teže 1,5 do 3,5 kg. Šesta karakteristika, visina. Yorkshireski terijer psi narastu 18 do 23 cm. Sedma karakteristika, jesu li skloni bolestima? Radi se o zdravoj pasmini pasa koja nema specifičnih karakterističnih bolesti. Ipak ponekad im se ozlijede šapice od skakanja, tako da bi trebalo pripaziti da ne skaču s velike visine. Osma karakteristika, hrana za pse. Kao i kod svake pasmine pasa, savjetujem da odaberete kvalitetnu hranu kako bi pas bio zdrav i lijep. Ovi psi nisu skloni pretilosti, ali nemojte ih pretjerano hraniti. Kada su ovi psi dobar izbor za vas? Yorkshireski terijer psi su dobar izbor ako tražite zaigranog, kućnog i malog psa. Yorkshireski terijer psi nisu dobar izbor ako želite psa koji ne zahtijeva pažnju i koji je samostalan.
Slijede slike Yorkshireski terijer pasmine pasa. Slika štenca. Slika odraslog psa. Dakle, ova pasmina svakako ima svoje specifičnosti te određene prednosti i nedostatke. Ipak prednosti prevladavaju i to ih čini izuzetno popularnim obiteljskim kućnim ljubimcima u cijelome svijetu, slažiš li se? Ako znaš da još neke karakteristike koje sam propustio u videu imaš sugestije ili dodatne informacije, svakako ostavi komentar ispod videa. I na kraju, ako ti se video svidio, još jednom te pozivam da podijeliš video sa svim prijateljima i prijateljicama na Facebooku i drugim društvenim mrežama te da lajkaš video i pretplatiš na kanal svih ljubitelja i ljubiteljica životinja. Želiš li vidjeti više? U opisu sam pripremio linkove na top 10 najodanijih, najpametnijih, najubojitijih, najljepših, najmanjih pasmina pasa na svijetu i još mnogo više. Sačuvajmo naše kućne ljubimce zdravima i veselima! Lijep pozdrav!